Građani na gornji, a posjetitelji na donji plato ispod žičare. Takvu su odluku o parkiranju donijeli gradski vijećnici, a u dijelo proveli djelatnici sanitata. Očekujemo da će se veliki broj parkirnih mjesta osloboditi za naše građane, a opet gosti i svi oni koji nemaju povlaštene karte će imati jedan mali parking na koji mogu praktički ući. Odluka da ulice oko grada i donji platu ispod Žičare budu namijenjeni samo građanima primijenjena je po žurnom postupku, a naplata za vozila stranih registarskih oznaka do kraja dana nije proradila, zbog čega je parking bio zatvoren. A ovi turisti iz Slovenije bijesni, njihov je prvi dojam u Dubrovniku bespovratno uništen. O, sad ne znamo gdje da parkiramo. Sad ćemo tražiti novi, novi park, plac, može jedan sat. Tako da, ja, da, svi smo gladni. Uh, ćemo jesti, ali sad ćemo tražiti park plac. Slovenci nisu jedini dana zalutali na parking za povlaštene građane. Da su na tom mjestu ostali parkirani, na vjetrobrano bi našli kaznu u iznosu od 1000 kuna. Direktor sanitata taj iznos smatra primjerenim. Kako smo povećali kartu sa 40 kuna na 50 kuna sad, samim time se povećala i kazna na 1000 kuna. Cilj nije napisati što više kazni, nego je cilj do, o, goste uputiti na parking gdje mogu parkirati da se oslobodi mjesto građana. Sad parkiranja na pilama je 75 kuna, za turiste će na donjem platovu ispod Žičare biti 50, no sanitad ne očekuje zaradu. Parking nije matematika vrlo jednostavna, da vi imate jedno parkirno mjesto pa ga množite sa 24 sata. Po nekakvim našim računicama sanitad bi ovdje trebao izgubiti nekakvih od milijun do milijun i po kuna. Ista pravila provode se i na ostalim ulicama oko grada na kojima je postavljena uočljiva signalizacija. Gradonačelnik je ranije najavio kako se radi tako prodnoj promjeni, a nakon mjesec dana će hoće li ista ostati na snazi.